Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Draga slušateljice, dragi slušatelju, svoje misli o misiji pomirenja danas s tobom dijeli tvrtko Barun Isusovac. U Katoličkoj crkvi danas slavimo misijsku nedjelju, dan kad se prisjećamo svog poslanja da navještamo Krista onima koji ga još nisu susreli. Tradicionalno bismo na ovaj dan promišljali o misijama, ljudima i zajednicama u Africi i na drugim kontinentima gdje još nisu upoznali Krista kao Boga i čovjeka. Suvremeniji pristup misionarenja bio bi onaj koji su živjeli naši suvremenici misionari, kao što su majka Terezija ili pater Ante Gabrić. Svjedočili su i navještali Krista riječima, ali i vrlo konkretnim djelima. Brinuli su za napuštene i marginalizirane, gradili bolnice, ceste, škole. Ukratko, navještali su Krista cijelom čovjeku, tješeći i oživljujući dušu, duh i tijelo tih ljudi. Misija, poslanje, je temeljni element kršćanstva. Krist šalje sve koji su ga nasljedovali da navještaju radosnu vijest svemu stvorenju, da liječe, da izgone zloduhe. Riječ apostol znači onaj koji je poslan. Svi smo mi, dakle, poslani navještati i ostvarivati kraljevstvo Božje sada i ovdje, svatko u konkretnosti svog života, svog dijela svemira. Živimo u svijetu koji je ispunjen sukobima, ratovima, ranama zbog političkih i ekonomskih interesa. Ima pojedinaca i grupacija koje siju mržnju među narodima, koji zarađuju na konfliktima, koji rade što god mogu da ne dođe do razgovora, dijaloga, kompromisa između različitih i drugačijih. Možda je u takvom svijetu trenutno glavno poslanje, glavna misija svih kršćana, svih ljudi dobre volje, pomirenje. Donositi mir, zalagati se za zajedništvo, boriti se protiv mržnje i rata, raditi na pomirenju, spajati drugačije i različite, graditi mostove, pozivati na zajednički stol pregovora i suradnje. Sedmo blaženstvo Isusovog govora na gori glasi: blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božim zvati. Ove Isusove riječi su obećanje, poziv i poslanje. Poslani smo biti mirotvorcima, svatko u svom svijetu, okruženju, lokalnoj zajednici, stranci, župi, obitelji. Svi znamo da to nije lagano. Bit ćemo zbog toga marginalizirani, ismijavani, odbačeni sa svih strana. Ali to je naša misija. Boriti se protiv zloduha rata, mržnje i sukoba i tražiti mir, pomirenje, susret. Možemo u toj misiji tražiti i podršku kraljice mira. Možemo zazvati zagovor majke Marije da nam od svog sina isprosi milosti i utjehu mira na Bliskom istoku, u Ukrajini, u našim obiteljima, u našim srcima.